Lijepi pozdrav, dragi moji gledatelji. Evo sjedim ovdje, promatram autoput rijeku Gacku, kako lagano teče. Ima je koliko je ima. I naravno od 1.9. rijeka Gacka opet teče svojim starim tokom prema Švici, a vjerovatno i više od mjesec dana, možda čak i do 15.10. Tako da, svi vi koji volite rijeku Gacku, svi koji ste nostalgični, eto imat ćete priliku uživati u švičkim slapovima, u Švičkom jezeru i Gornjem, i dole će se napuniti isto vjerovatno, ako bude mjesec i pol tekla, moglo bi se napuniti i Donje Švičko jezero. Eto, to je to. Lijepi pozdrav. Zahlađuje. Sad je već ugodno. Sad se može i disati normalno. I danas je bilo vruće, ali eto, tako je kako je. Lagano i sigurno ovo ljeto umire. Bilo je dosta vruće, neizdržljivo, bar meni, ne znam, vjerovatno je to malo i s godinama, ali je to je tako kako je. Lijepi pozdrav. Što je to? Neki zvuk nečega.